Manifestacija koju ovdje u Cerni podržavamo već nekih 10 godina. Počeli smo sa razmjenom sjemenja povrća. Kasnije se to proširilo na plemke voća i šumskih voćkarica i nismo iz početka ni sanjali da će to poprimiti ovolike razmjere, da ćemo okupiti ljude, zaljubljenike u stare sorte iz cijele Hrvatske. Imamo dosta gostiju iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije, Njemačke, pa čak i Austrije. Dakle, osnovni cilj je ovdje da besplatno dijelimo sjeme i plenke, da na taj način sačuvamo stare sorte i da ih proširimo. Jer vidimo šta se događa u svijetu, klimatske promjene, izazivaju velike promjene i u flori i u fauni i mislimo da ove stare sorte podložnije tim vremenskim utjecajima, ekstremnim uvjetima i zbog toga se i borimo da ih očuvamo, a borimo se i zbog toga da očuvamo taj genetski potencijal koji može stručnjacima i znanstvenicima pomoći da te sorte sačuvamo za buduća pokoljenja. Mogu reći da me jako raduje što je veliko zanimanje i mladih ljudi, podižu se mladi nasadi, dolaze nam tu iz škole, posjete, uče i među mladim učenicima imamo i neke buduće voćare. Danas je ovdje zaista velika gužva, bila bi veća, ali jednostavno nemamo više prostora i kapaciteta. Morali smo neke čuvare u zadnji čas odbijati jer nismo mogli osigurati prostor. Mnogi se slažu da je to jedinstvena manifestacija ovakve vrste na prostoru bivše Jugoslavije. Evo, malo prije sam razgovarao sa kolegama novinarima iz Bosne koji su rekli da bi nešto slično pokrenuli i tamo. Razgovarao sam sa kolegama iz Srbije, poznatim sakupljačima starih sorti i oni se žele na neki način uključiti. Dakle, i vrijeme je tako da cijene hrane rastu i da se pomalo ljudi vraćaju svojim imanjima upravo da proizvedu hranu za svoje obitelji ako imaju nešto viška da razmijene, i to je također jedan od naših ciljeva da im pomognemo u tome da upravo uzgajaju stare sorte koje su daleko otpornije na bolesti, na štetnike i manje se truje. Thank you.
Afrikanci, kako su išli, super.